Predsjedatelj Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Nikola Špirić potvrdio je za BHT1 da je zaprimio i proslijedio na dalje razmatranje Agencije za istrage i zaštitu i Središnjem izbornom povjerenstvu prijedlog SDA o kandidaturi Sadika Ahmetovića na mjesto ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine. A Partija demokratskog progresa pozvala je danas SNSD da povuče sa dužnosti predsjedatelja Vijeća ministara Bosne i Hercegovine Nikolu Špirića. PDP zamjera Špiriću što je primijenio različitu proceduru kod razrješenja u slučaju bivšeg ministra sigurnosti Tarika Sadovića i nekadašnjih kadrova PDP-a u Vijeću ministara Igora Crnatka i Veselina Poljaševića. U slučaju razrješenja Tarika Sadovića, kada je Nikola Špirić obrazlagao razloge za njegovu smjenu pred Domom naroda BiH, PDP vidi jedini način kako se razrješuju dužnosti ministri ili njihovi zamjenici u Savjetu ministara Bosne i Hercegovine. Tako nešto ističu nije učinjeno kada su smijenjeni kadrovi PDP-a u Savjetu ministara BiH Igor Crnadak i Veselin Poljašević. Ocjenjuju da zbog takve blamaže te nepoznavanja procedure i zakona Špirić mora otići sa svoje pozicije. Ja ne očekujem da će on sam da odstupi i zbog toga evo, pozivam još jednom SNSD da zapravo od njega zatraži da se povuče, jer mislim da je ovo zaista jedna katastrofalna situacija u kojoj je sve nas doveo. Ja ću kada godišnji odmori prođu zatražiti od Doma naroda, kolega Doma naroda, obrazloženje zašto je različit način razrješenja primijenjen kod kolege Sadovića i s druge strane u slučaju kolege Poljaševića i kod mene. Dok nam Nikola Špirić nije bio dostupan za komentar, njegove partijske kolege u parlamentu Bosne i Hercegovine čvrsto mu daju podršku. Pitaju se zašto PDP ne pokrene sam tu inicijativu jer oni ne pomišljaju tražiti Špirićevu ostavku. Nikola Špirić radi svoj posao u skladu sa procedurama i zakonom i on svoje predloge upućuje parlament. Mislim da na ovaj način PDP dokazuje svu svoju neozbiljnost ili ima neku naknadnu pamet kada se ovako zakašnjeno reaguje na takve stvari koje su potpuno u ovom momentu nebitne. Objašnjavaju iz SNSD-a kako su Sadović, Crnadak i Poljašević bili zreli za smjenu zbog različitih političkih razloga, a sve drugo smatraju perifernim temama. U PDP-u ne odustaju od namjere da im se zvanično obrazloži različita procedura kod smjena trojice nekadašnjih funkcionera Savjeta ministara Bosne i Hercegovine.